Pripadnici plemena Nanti praktikuju određene oblike animizma. Njihov sistem vjerovanja vidi džunglu kao dom duhovnog života, sa svim njenim drvećem, biljkama, cvijećem, životinjama, ribama. Vjeruju da sve nabrojano ima svoj vlastiti duh, te zbog toga žive u dubokoj harmoniji s prirodom. Kada je riječ o bračnom i porodičnom životu, pleme Nanti ima vlastite rituale. Novopečeni par živi u kolibi mladine porodice, kako bi joj majka mogla biti od pomoći pri rođenju prvog djeteta. Nakon njegovog rođenja, mladi bračni par gradi vlastiti dom i useljava u njega kao nova porodica. Kako izgleda život jedne žene u plemenu Nanti? Postoji li razlika između života nekad i sad? Nema nikakve razlike između nas i naših predaka. Djevojčice još od ranog djetinjstva moraju naučiti obavljati kućne poslove, kao što je izrada prostirki i odjeće, ili uzgoj povrća, posebno manioke. Također moraju naučiti kako se pravi alkoholno piće masto. Glavna uloga muškarca u plemenu jeste odlazak u lov. Imamo običaj da svi pripadnici plemena zajedno jedu i piju. Starosna dob prilikom stupanja u brak privukla mi je posebnu pažnju. Stariji muškarci mogu oženiti djevojčice i obratno. 60-godišnjakinja se može udati za dječaka od 10 godina. Kako to objašnjavate? Kada se Oronitin suprug popeo na drvo kako bi došao do ulovljenog majmuna, pod njim je pukla grana i on se strovalio na zemlju. Na mjestu je ostao mrtav. Nakon toga je Oronita pronašla golobradog mladića Pedra. Od tada njih dvoje žive zajedno. Kada si nakon smrti prvog muža počela živjeti s 10-godišnjim dječakom, jesi li primijetila razlike u iskustvu, sklonostima i interesovanjima? Nakon smrti prvog supruga dala sam se u potragu za muškarcem. Bilo je teško pronaći čovjeka približnih godina. Svi odrasli muškarci već su bili oženjeni. Našla sam snažnog dječaka s kojim sam počela živjeti. Pomaže mi kod rada u vrtu, održava i popravlja kolibu te odlazi u lov. Moram reći da je Pedro dobar čovjek, zajedno živimo već duži period. Tokom boravka ovdje među vama saznao sam da žene tokom trudnoće ne mogu raditi određene stvari. S druge strane, ni muž ili partner tokom trudnoće svoje supruge ili partnerice ne može raditi određene stvari. Možete li nam to malo pojasniti? Trudnica ne može jesti meso tapira ili pacova, tako izbjegava određene smetnje i poteškoće tokom trudnoće. Ako je žena trudna i pronađe zmiju, ona je treba ubiti, a ne njen muž. U suprotnom, novorođenče će poprimiti oblik i izgled zmije. Kako se djevojčice pripremaju za udaju? Kada sam u djetinjstvu dobila prvu menstruaciju, otac me odveo u malu kolibu pripremljenu za izolaciju. U njoj sam provela 2 godine, a da nisam vidjela dnevnu svjetlost. Nakon noćnih izlazaka zbog kupanja opet bih se vraćala u istu kolibu. Tokom boravka tamo majka me je podučavala kako da izrađujem prostirke i odjeću. Tako sam se pripremala za vođenje domaćinstva u budućnosti. Također, majka mi je pripremala posebnu hranu, koja se sastojala od palminog lišća, manioke i ribe. Niko drugi nije kušao tu hranu koja je bila pripremljena samo za mene. Zašto se nabrojane namirnice daju djevojčici tokom izolacije? U plemenu vjerujemo da su jaki zubi pokazatelj snage jedne djevojčice. Tokom boravka u izolaciji ona ne konzumira banane i meso. Napustila sam kolibu nakon 2 godine. Moja koža je postala svijetla i nježna. Poslije sam prešla u muževljavu kolibu. Isti postupak sam ponovila sa svojom kćerkom. To je dio naše tradicije. Jezik plemena Nanti nema svoje pismo i prenosi se usmenim putem. Jezik je odraz same civilizacije i slika ljudskog duha. Ako jezik izolovanog plemena dođe u dodir s drugim jezicima, prijeti mu izumiranje. Tako gubimo intelektualno bogatstvo i jedinstvenu kulturnu baštinu. I muškarci i žene imaju konkretne uloge u selu, kao i djevojke. Kao što možemo vidjeti, ovdje djevojke prave prostirke od listova. Izgleda da su to listovi određene vrste drveta.
Koju vrstu listova koristite kod izrade prostirki i odakle ih nabavljate? Riječ je o listovima jedne vrste trske. Određenu količinu listova smo ubrali na obali rijeke. Majka me je naučila plesti prostirke još od ranog djetinjstva. Koristimo ih svakodnevno kod izrade odjeće, kuhanja i spavanja. To je glavni razlog zašto ih moramo znati izrađivati. Koliko je potrebno vremena za izradu jedne prostirke? Potrebno je manje od pola dana. Oštrim sječivom od bambusovog drveta sječem i odstranjujem višak trske. Tako dobijamo nove prostirke. Čarja, koliko imaš godina? Imam onoliko koliko je na rukama prstiju. Također tome treba pridodati sve prste na ovoj nozi kao i prst na drugoj nozi. Pripadnici plemena Nanti su nepismeni, ne znaju ni čitati niti pisati. Ipak oni imaju zanimljivu metodu brojanja ili računanja godina starosti. Ovo je 10. Na jednoj nozi je pokazala 5 prstiju, a na drugoj 1 prst. To znači da Čarija ima 16 godina. Šta rade djevojke tvojih godina? U ovom dobu moram znati raditi sve poslove koje obavlja jedna žena kako bih mogla biti dobra supruga. Još uvijek nisam udata. Tokom boravka ovdje spoznao sam da se pripadnici ovog plemena vrlo rano žene, čak i u periodu djetinjstva. To je tačno. Nažalost, kada sam rođena u selu nije bio rođen ni jedan dječak. To je razlog zašto nije došlo do dogovora u vezi s mojom udajom još u djetinjstvu. Da sam se udala u djetinjstvu, sve kad bi mi lovio ribe i kozice i donosio ih u kuću moje porodice sve dok ne porastem i počnem živjeti s njegovim sinom. Pripadnici amazonskih plemena imaju vrlo primitivna shvatanja. Kada se u nekom selu u jednoj porodici rodi sina, u drugoj kćerka, dolazi do dogovora očeva da će im djeca zajedno živjeti. Djeca se ubodu u prst i miješanjem njihove krvi postaju jedno. Kada odrastu, počinju zajednički život. Međutim, u ovom društvu ne postoji ekvivalent našeg poimanja braka, kao što je upoznavanje ili da roditelji odaberu partnera, zatim zaruke, sklapanje braka i na kraju svadba. Ovdje je to potpuno drugačije. Oni se još uvijek nalaze u vrlo primitivnoj fazi ljudskog razvoja. Njihovo razumijevanje braka podrazumijeva zajednički život. Šta bi željela raditi u životu? O kakvoj budućnosti sanjaš? U budućnosti se želim udati. Kao što je to slučaj sa svim djevojkama iz našeg plemena. Želim imati djecu. Njihove želje su vrlo skromne. U jednom ovakvom svijetu u kojem žive i koji je izolovan od vanjskog utjecaja, šta su njihove najveće želje? Da se udaju i imaju krov nad glavom, te da rade svakodnevne poslove koje su naučile još u djetinjstvu, sve dok ne iskuse čari majčinstva i postanu odgovorne za svoju djecu. Na kraju, ništa se neće promijeniti. Ne želim reći da je u ovakvim društvima vrijeme stalo. Međutim, njihov život je krajnje jednostavan. Ovdje je nezamislivo da nekoga sretnete namrgođenog, depresivnog, nervoznog. Ima nešto važnije od svega toga. Čak i veoma raširene bolesti u našim društvima, poput hipertenzije, dijabetesa, bolesti srca i krvnih sudova, nisu prisutne u ovom plemenu. Jednostavan život relaksira tijelo i to je razlog. Oni su fizički mnogo aktivniji od nas, idu u lov, siju, beru voće i razno bilje. Međutim, mozak im je neopterećen jer nema mnogo stvari o kojima razmišljaju, a to oslobađa i relaksira njihova tijela. Čak su i njihove želje male i ograničene. Banana, manioka, kukuruz i krompir glavne su prehrambene namirnice plemena Nanti. Manioka je biljka koja raste u obliku žbuna. U prehrani se koristi njen gomoljasti korijen. Kora, debela 1 mm, odstranjuje se, a ostatak se kuha. Smatra se trećom biljkom u tropima po zasićenosti ugljikohidratima. Pleme Nanti je poznato po liječenju ljekovitim biljem. Kako postupate ako ne uspijete izliječiti bolesnika? Šta radite ako tokom liječenja date sve od sebe, ali bez vidljivih rezultata? Ako ne možemo izliječiti teškog bolesnika u našem plemenu, ostavljamo ga samog u šumi da lagano umre. Nakon 6 dana se vraćamo do tijela i umotavamo ga u komad platna, a glavu u drugi. Zatim ga nosimo do vodopada i bacamo u rijeku. Na kraju se uvjerimo u činjenicu da ga je odnijela riječna struja. U tim trenucima mrtvo tijelo postaje sastavnim dijelom rijeke. Nakon toga se vraćamo u selo.
Kako gledate na prirodu i stvorenja koja u njoj žive? Vjerujemo u postojanje osobe po imenu Senkriti. On je besmrtan i ima nadnaravne moći. Zasadio je najvažniju biljku za nas, Shinkido, koja daje život kopnenim životinjama i zrak koji udišemo. Ona doprinosi da sva stvorenja žive u potpunoj harmoniji. Naša komunikacija sa prirodom naučila nas je da preživimo. Prevaljujemo velike razdaljine u srcu prašume u potrazi za plodonosnim stablima koje iskopavamo, prenosimo i sadimo u blizini našeg sela kako ne bismo morali lutati šumama u potrazi za voćem. Zbog toga se osjećamo sretno i sigurno, te uživamo u dobrom zdravlju. Još od djetinjstva učimo od starijih kako da lovimo sve što nam je potrebno, poput majmuna, pacova, ptica i riba. Imate li neka lična iskustva kada je u pitanju veza s duhovnim svijetom? Jedne prilike sam bez pratnje zašao duboko u prašumu u lovu na majmune. Pred mene je izašao Senkriti na čudnom proplanku koji sam tada prvi put vidio. Riječ je o otvorenom prostoru bez mnogo biljaka i stabala. Sam proplanak je bio okružen biljkama skladnih, besprijekornih i prelijepih boja. Učinilo mi se da vidim kolibu bez zidova s koje su visjele neke korpe. Međutim, u stvarnosti tu nije bilo ničega. Bio sam prestravljen. Ispred mene se pojavio Senkriti s dugom, bijelom bradom i kosom. Rekao mi je, vratit ćeš se istim putem kojim si i došao. Pokazao mi je put. Također, rekao je da nikome ne govorim o našem susretu. Dodao je još, pokazat ću ti neke ljekovite biljke. Vrati se na ovo isto mjesto za 10 dana. Vratio sam se i ovaj put zatekao Senkritija u liku mladića. Rekao je, mogu se pojaviti u bilo kojem obliku, jer sam besmrtan. Ako želiš biti poput mene, slijedi me. Istog trenutka sam se sjetio supruge i djece. Odgovorio sam da ga ne želim pratiti. Odlučio sam se vratiti u selo. Nakon 10 dana ispričao sam supruzi šta mi se tamo dogodilo. Svjetlost se u nekim dijelovima amazonske prašume smanjuje za 80%, a razlog tome se krije u gustoći drveća koje raste u njoj. Način života pripadnika plemena Nanti ostao je nepromijenjen, zadržavši svoj prahistorijski oblik. Hodamo već izvjesno vrijeme. Sigurno si ožednio. U ovom drvetu ima vode. Uzmi i napij se. Čista voda. Ima poseban okus. Bog je ovu vodu stvorio filtriranu. Kada neko od njih ožedni, napije se ovako. Naravno, ne mogu piti iz svakog stabla, pošto je u nekima od njih voda otrovna. Ovo je vrsta drveta koja sadrži čistu i pitku vodu. Ima slatkast okus. Popij ti malo, ako želiš. Ovaj cvijet je značajan. Koristimo ga za čišćenje očiju. Nakapaj u oko pa će ti vid postati mnogo jasniji. Služi za čišćenje očiju. Malo pecka. U prašumi se nalaze medicinska rješenja za gotovo sve poznate bolesti. Tu možete pronaći sve što trebate. Hvala. Proučavajući način kako domicilno stanovništvo Amazona prepoznaje i koristi ljekovito bilje, možemo doći do informacija koje mogu doprinijeti razvoju humane medicine u našim društvima. Thank you.
Pripremite se za ribolov. Vodostaj je danas vrlo povoljan. Članovi plemena kamenjem lupaju po biljci barbasko kako bi izdvojili otrov. Kada je omekšaju i ubace u rijeku, dolazi do direktne reakcije s vodom. Plemen Anti živi jednostavnim i mirnim životom, a od prirode uzima samo onoliko koliko mu je potrebno. Plemen Anti koristi posebnu tehniku ribolova. Žene trenutno grade privremenu branu kako bi smanjile protok vode i istovremeno usmjerile ribu na drugu stranu. Također koriste listove banane i ručno pletene prostirke kako bi maksimalno smanjile protok vode. Na ovom otvorenom dijelu su postavile mrežu. To je jedini izlaz za ribu koja pliva niz riječnu struju. Tako dolazi do mreže i zaglavljuje se u njoj. Ovo je druga faza. Svi se sada kreću uz rijeku kako bi u gornjem dijelu toka bacili otrov. Tako će otrov duže ploviti rječicom prije nego što stigne do brane. Sada miješaju barbasko s vodom kako bi ova biljka usisala kisik. Reduciranje kisika iz vode dovodi do toga da se riba kreće prema površini kako bi došla do kisika koji joj nedostaje u vodi. Ono što ne uspiju uhvatiti ovdje naći će u postavljenoj mreži na brani. Voda je postala bijela od biljke barbasko. Ostali čekaju trenutak pojavljivanja ribe na površini kako bi je pokupili. Evo jedne. Ribe su počele gubiti kisik u vodi, zbog čega postaju sporije i tromije. Sada ih je mnogo lakše uloviti. Uhvatio sam dvije. Nakon akcije u gornjem toku riječice, preostala riba bi trebala biti ovdje. Ne baš sva riba, jer ova brana nije nepropusna, međutim, sigurno se dio ribe zadržao u postavljenoj mreži. Primjećujem da je riba uglavnom mala, ali izgleda da vole jesti ribu ove veličine. Ovo je prije potok nego rijeka. U vrijeme padavina raste nivo potoka u ovom području. Tu su i ribe koje, naravno, nisu velike, jer žive u potocima. Ovo je za njih sasvim prihvatljiva veličina. Također ovdje je veća količina ribe uhvaćene u jezercetu u gornjem toku. Došlo je vrijeme da se počaste. Ovo će biti dovoljno da nahrani sve učesnike današnjeg ribolova. Plemen Anti je prava enigma. O vama se gotovo ništa ne zna. U šta vjerujete? Kakva su vaša uvjerenja? Vjerujemo da su naši preci kao i svi mi nastali od vodopada koji se nalazi u gornjem toku rijeke. Moj otac je živio 25 dana hoda odavde. Suplemenici su sezonski migrirali. Rođen sam 10 dana hoda odavde. Nakon toga smo došli ovdje. Vjerujete da ste stvoreni od vodopada? Drugi članovi plemena Nanti imaju neka druga vjerovanja. Na primjer, vjeruju da su stvoreni od palme. Pripadnici plemena koji vode porijeklo od vodopada su dobri i miroljubivi. Oni ne vole ratovati protiv drugih plemena. Pripadnici plemena Nanti, koji su nastali od palme, prave su ubice. Napadaju druga plemena, ubijaju muškarce i odvode žene u roblje. Postoji još jedna grupa iz plemena Nanti koja je nastala iz pećine. Oni su također ubice.
Prema vašem vjerovanju, šta se dešava s čovjekom nakon smrti? Kada umre pripadnik plemena Nanti, ostavljamo ga u rijeci pored vodopada. Tijelo se vraća svom izvoru i postaje voda kao prije rođenja. Loši pripadnici plemena nakon smrti se bacaju u rijeku, ali tamo ne umiru, već se vraćaju u život u liku zmije ili nekog drugog mizarca. To su zle duše i zbog toga ne umiru. Frido, šta misliš o Matiosovim riječima? Slažem se s njim. Danas pripremamo Masato. Došao je dan Lueovog odlaska. Želimo ga ispratiti. Sretni smo zbog njegovog boravka među nama prethodnih dana. Ovdje pripremam kukuruz sa batatom. Smjesu ćemo dodati Masatu i obilježiti Lueov odlazak. Pravljenje alkoholnog pića u ovom selu spada u ženske poslove i prolazi nekoliko faza, počevši od sakupljanja manioke, njenog ljuštenja, namakanja, kuhanja i na kraju gnječenja. Međutim, najčudnije u cijelom procesu je kada žene žvaću manioku i izbacuje je u zdjelu, iz koje će kasnije piti svi pripadnici plemena. Enzimi prisutni u pljuvački pomažu da se pokrene proces fermentacije manioke. Pripadamo dvijema različitim kulturama i naša vjerovanja su različita, ali sam zapazio da ste pravi stručnjaci za preživljavanje u prirodi. Možete potčiniti sebi sve što se nalazi u vašem okruženju. Ovdje mislim na osnovne stvari u životu. To mi je pomoglo da mnogo toga naučim tokom boravka u vašem selu. Veoma smo radosni zbog tvog boravka među nama. Došao si u naše selo iz veoma udaljenog mjesta. Od srca zahvaljujem što ste mi pružili priliku da boravim u vašem plemenu. Znam da sam vjerovatno prva osoba koja vam je došla iz vanjskog svijeta. Dozvolili ste mi da živim s vama. Imao sam priliku upoznati plemen Anti, o kojem u vanjskom svijetu gotovo niko ništa ne zna. Želim se zahvaliti svima vama na velikodušnosti. Znam da ste dobri i vrlo skromni ljudi i da ste mi dali više nego što zaslužujem. Proslavit ćemo prije nego što odeš. Moje unuci će ukrasiti tvoje lice u skladu s našim običajima. Jel u redu? Ovo su običaji plemena Nanti i dok smo tu, trebamo ih poštivati. Osobe koje autohtone narode smatraju zaostalim i neciviliziranim svakako griješe. Pripadnici tih naroda su eksperti za preživljavanje i vrlo dobro razumiju pojave i procese u prirodi. Upregnuli su sve prirodne resurse u svoju korist. Od njih možemo naučiti mnogo toga vezano za očuvanje okoliša. Čini se da je ovdje pod ogromnim i mirnim plavim nebom, dok ste okruženi beskrajnim šumama, lako prepoznati ljude koje savremena civilizacija još uvijek nije iskvarila.